Remove je projekt grada Rijeke koji za sada obuhvaća više od 600 učenika i provodi se u 6 osnovnih škola u Rijeci. Program za vrijeme produženog boravka i cjelodnevne nastave provode educirani treneri iz atletike, gimnastike i džuda. Međutim, kroz taj projekt mi promoviramo sve sportove, znači djeca se upoznaju sa svim sportovima, kako loptaškim, vodenim sportovima, borilačkim i svim ostalim, a također upoznajemo se i sa sportskim objektima, pa tako djeca posjećuju bazene, centar Zamet, dvoranu mladosti i sve ostalo. Djeca stječu znanja bazičnih vještina koje utječu na tjelesni i psihosocijalni razvoj djece, te o poticanju tjelesne aktivnosti i zdravog načina života kod učenika. Isto tako, cilj je usmjeriti ih da lakše odaberu kojim bi se sportom željeli baviti. Ideja je, dakle, što ranije djecu upoznati sa sportom, upoznati sa vrijednošću bavljenja sporta i motivirati ih da se i kasnije kroz osnovnu školu, a i dalje bave sportom. Program se provodi od 2016. godine, a besplatan je za sve polaznike budući da ga financira grad Rijeka, a provodi Riječki sportski savez. Ovom prilikom želim zahvaliti gradu Rijeci kao učiteljice, kao majka na velikim naporima što ulaže da upravo našoj djeci osigura ovako lijepe programe. Djeca se kroz projekt organizirano bave sportom u produženom boravku škole, stoga im u slobodno vrijeme ostaje više vremena za druženje s obitelji. Na današnjoj prezentaciji projekta učenici osnovne škole Eugena Kumičića su uživali. Super, skačemo na jednoj nozi, preskačemo obruče i tako. Radimo neke vježbice. Dobro. Što ti se najviše ovdje sviđa i zašto si baš odabrao atletiku? Pa zato jer preskačemo ove ljestvice i zato je malo trčimo. Radimo razne vježbe i sportove. Jedan od uspješnih projekata kojeg je isto tako pokrenuo grad Rijeka, a provodi ga Riječki sportski savez, je Rijeka Pliva, koji upravo na današnji dan slavi svoj 10. rođendan.